Teodor Njubo, visoko izaslanstvo Vlade Republike Hrvatske, posjećuje Stolac, pa time i župu Stolac. Pa evo, vi ste relativno mlad župnik u ovoj župi, ali dovoljno ste bili tu da upoznate, pa evo, u najkraćem što možete kazati za župu Stolac? Prije mjesec dana kad smo čuli da treba doći premijer Hrvatske, normalno da smo bili radosni, jer Hrvati katolici na ovim prostorima uvijek su se radovali i rado dočekali svoje poglavare. Bilo saborske, bilo državne, bilo iz prostora Hrvatske, dakle države, u davna vremena. Samo se možete prisjetiti kad su naši pređi pozdravljali doček poglavara dok su putovali brodovima kroz različite prolaze na Hrvatskom primorju, ili evo sada kad su počeli dolaziti na ovaj način. Doći u Stolac, a ne pohoditi župsku crkvu, mislim da bi bio promašaj. Jer mi smo ovdje istureni baš onako prema istoku, kao jedna točka branika katoliciteta. Mi smo posljednja župa prema dalekoj župi, tamo negdje Filipinima ili Japanu, katoličkoj župi, tamo više nema katolika. Tu smo mi baš posljednji župa koja broji negdje oko 2700 vjernika. Meni je drago da smo danas tu skupa, povezani preko predsjednika sa svim Hrvatima Republike Hrvatske, a preko naših poglavara i naših institucija i funkcija prostora Bosne i Hercegovine sa svim Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Mi rado otvaramo vrata našim gostima, zapravo nismo nam gosti, nego su nam prijatelji, i otvaramo i svoje srce, svoju dušu i reći ćemo im ono što nas voli na ovim prostorima, a isto tako pozvati i da nas voli. Hvala lijepo.